Ljubitelji vedre geografije, došla je na red jedna priča o nekim stvarima koje vam potencijalno mogle biti interesantne. Naime, puno pričate, puno slušate, puno konzumirate kroz vizualno i auditivno o klimatskim promjenama. primjer, stalno vam govori o nekim svjetskim čudima kao što je poplava u Rijadu. E pa da znate jednu stvar, u pustinskom pejzažu češće se događa poplava, nego što se događa recimo u prostoru neke normalne klime. Jer pustinja nema vegetaciju i nema pedosferu koja će popiti ono malo vode što padne jednom godišnje u obliku nekog pljuska. I upravo zbog tih stvari mi smo danas odlučili da malo vama pričamo o pustinjama. Krenut ćemo od afričkih pustinja zato što afričke pustinje zahvataju gotovo polovinu tog kontinenta, a od koga drugog nego od Sahari. Sahara koja u stvari ima dva značenja. Ili zaista znači pustinja, ili znači onaj koji čuva. Zauzima kompletan sjeverni dio afričkog kontinenta. Njena površina od preko 9 milijuna kvadratnih kilometara kaže da je ona najveća pustinja svijeta, ako hoćete od veličine Europe. Proteže se sve od Crvenog mora na istoku pa do Atlantika na zapadu. Sa nama je povezana u stvari preko Mediterana. Ova pustinja je interesantna iz više razloga. Prvo, jer se njoj na istoku javljaju hamade, odnosno kamene pustinje, a na zapadu se javljaju takozvani ergovi, odnosno pješčane pustinje. U Sahari se nalaze i najveće oaze na svijetu. Upravo e, oaze su prostori gdje ima vode i vegetacija, odnosno gdje izdanska voda izbija na površini. Smješni će vam biti neki nazivi Kufra, Katara, Baharija, Farafira, Dukla, Vjerojatno nazivi za koje ne znate jesu li egipatski futbaleri ili oaze, ali zaista se tako one zovu. Ima Sahara i najduže u Adi je suha riječna korta, najduže u Alžiru, recimo Dra, Mja ili Sura. Za Saharu se vezuju Tuarezi, Beduini, razorazni Hamiti, današnja semitsko-arapska kultura. Druga pustinja iz Afrike koju ćemo spomenuti svakako treba biti Kalahari. Kalulahari, tamo gdje niko ne hoda. Vama poznat po tome što možda žive bušmani, bušmani ili ljudi grmlja. U Kalahariju se nalazi i Krugerov park. Inače, zločesti general Kruger je poznat po burskim ratovima i po prvom koncentracijonom logoru ikad i igdje na svijetu. Ako ste nekada gledali film Bogovi su pali na tijeme, onaj dečko što baca flašu Coca-Cola koja mu se vraća nazad je bušman. Ili ako vidite neke dame koje nose vodu na glavi sa malo većim sražnicama, to su bušmanke. Takva bolest velike sražnice zove se steatopigija. Pored Kalaharija na jugu Afrike nalazi se i pustinja Namib. Namib je pustinja u istoimenoj državi koja je nastala samo zbog jednog jedinog geografskog fenomena. A taj geografski fenomen se zove hladna Benguelska morska struja. Ta morska struja ne dozvoljava da vlažni zrake dođu sa Atlantika, odnosno jednostavno nema isparavanja. I dešava vam se situacija da bukvalno na obali imate pustinski pejzaž sa strašno malom količinom padavina. Priznajte da ne biste očekivali nedostatak padavina u priobaljnom prostoru. Zatim jedna pustinja koja se nalazi u Južnoj Americi, jedna jedina, znači Leanskoj obali, Nju formira jedna druga hladna struja, zove se Humboldtova, a sama pustinja se zove Atakama. Atakama je najsušnija pustinja svijeta. Već nekoliko decenija nije pao ni kap kiše u nekim prostorima te pustinje. Ona je poznata po čitavom nizu mineralnih dobara koji svakako država Čile koristi, ali možda će vam najčudnije biti što Čile prodaje takozvanu čileansku saltru. E, sljedeći put kad pročitate taj amonijumski kemijski substrat da znate u stvari šta je to. Velika ptica, kondor, ima ogromnu količinu velike nužde i to je najbolje prirodno đubrivo na svijetu koje Čile prodaje. I današnji segment priče ćemo završiti sa pustnjom koja se nalazi u Sjevernoj Americi. Po narodu Mohave dobila ime ili ako hoćete Dolina smrti. Smještena u unutrašnjem reljefnom pejzažu kordiljelja. Nema dolaska vlažnih strujanja, niti sa Pacifika, a daleko je Atlantik. Zato je zovemo mrtva dolina. Neki će reći da su Amerikanci tamo snimili spuštanje na mjesec. Ovi koji ima je malo to sumnjivo da je Neil Armstrong zaista hodao po tom satelitu, jer zaista ta pustinja i podsjeća vas u stvari na mjesečevu površinu. Jednostavno nema vegetacije. U njoj se dešavaju neke neobične pojave. Najneobičnija pojava je kretanje kameni blokova koji iza sebe ostavljaju tragove. Na večer pustinja se brzo ohladi, to je njena osnovna karakteristika. Mala vlaga koja postoji u prizemnom sloju se zaleti i kameni blokovi se počinju kretati. Ujutru se već voda otopi i vi samo pratite blagi trag tog kamenog bloka koji je prešao preko leda bez trenja inercijom određen put. Možda bi vam ljepša priča bila uh, o tome uh, da neki divovi pokreću te kamene blokove, ali svakako jedna tužna priča za pustinju Mohave. Većina rezervata indijanskih smještena je pustinji. Tamo su protirani ti prastanovnici američkog kontinenta, ali eto jedna stvar pozitivna se desila u, u toj pustinji. Nema poreza tamo gdje žive indijanci i onda je to iskoristila uh, kockarska industrija, pa su vam najveći Gradovi Kocki upravo smješteni u pustinji, čuo ste za Las Vegas i Rino. Vidimo se u nastavku pustinja.